Jao, kakva vijest dolazi iz Twittera, brutalna, brutalna vijest, ovo ćemo odmah sada prenijeti, želim da ovo znate, prije toga ću vas samo zamoliti kad ovaj video završi i sve, ako imate volje od srca ću vas zamoliti, ovdje na kanalu ima anketa, zanima me vaše mišljenje, da li ste vi spremni za bull run ili niste spremni za bull run, kad bi taj bull run krenuo, danas, znači ovog trena kad bi krenuo bull run, da li ste vi spremni, da li ste dobro radili svih ovih mjeseci i posljednju godinu, da li je vaš novčanik spreman za zalet, zamislimo ga da se danas dogodi. Biće jako zanimljivi rezultati i evo pozivam vas od srca, dajte svoj glas. Idemo se baciti na temu, idemo se baciti na ono zbog čega ste ovdje, idemo vidjeti koje su to vijesti došle iz Twittera i zašto je ovo velika, velika vijest za kripto u najavi. Elon Musk, Twitter, prije 56 minuta je izašla vijest koja se krenula odmah širiti isti tren, Twitter, moram podsjetiti, prije nego što vam kažem dalje, ima 450 milijuna mjesečnih aktivnih korisnika u 2022. godini. Mi ne pričamo ovdje koliko imaju registriranih korisnika, nego aktivnih mjesečnih korisnika. Znači, to su ljudi koji svaki mjesec koriste ovu aplikaciju. Brutalne brojke. I onda dolazimo do toga da je Elon Musk imenovao Esther Crawford, evo je ovdje, za CEO Twitter Payments. Zadužuje ovu ženu da odradi sve što je potrebno, dao joj je ovlasti i oni žele implementirati platežni sustav unutar Twittera. Žele da Twitter postane ta mega aplikacija. Dvije faze. Prva faza samo fiat, dolar i tako dalje. Druga faza će biti jako zanimljiva jer druga faza je faza u kojoj dolazi kripto. Svi znate da je i PayPal krenuo samo sa dolar i tako dalje, pa sada imamo na Paypalu kriptovalute. Za vas koji ne znate, upravo Elon Musk je stvorio Paypal. Međutim, idemo dalje. Svi ste čuli za Revolut. Revolut je isto krenuo samo sa ovim novcem koji je na vas ima poznat, pa sada i na Revolutu imate kripto. Ista stvar je ovdje. Stotine miliona korisnika, prva faza, radi se super app po uzoru na jednu od najvećih u svijetu koja se koristi u Kini, gdje će, gdje će korisnik imati sve živo u jednoj aplikaciji Twitter za komuniciranje, sustav za plaćanje. U budućnosti može i kripto novčanik, je tako? Sva što je moguće, preko Lighting Networka, ovo, ono, kombinacije se rade. Ono što je važno u cijeloj priči je da je projekt krenuo. A to kad će on biti završen, kad će ugledat svjetlo dana, kad će se dogoditi cijela kripto implementacija na Twitter, zaista nam je manje važno jer ipak smo u ovoj priči dugoročno i strpljivi smo. Možemo čekati šest mjeseci, godinu dana, ako treba i dvije. Najvažniji korak je napravljen, a to je taj upravo prvi korak.